Trošimo li previše na hranu? To je pitanje koje nas sve zatekne u posljednje vrijeme kada vidimo račun za tjednu kupovinu. Skupila sam iskustva 3 različite obitelji kako bi vidjela koliko troše, da li se taj iznos razlikuje od službene potrošačke košarice i koliko on ovisi o njihovim navikama. Službena potrošačka košarica za prosinac 2023. godine iznosila je 1010 eura i 29 centi. No koliko je to realno? Stvarna potrošnja ovisi o tome gdje kupujemo, koliko često izlazimo ili naručujemo hranu, te koliko pritom pazimo na budžet. Kako bi dobila što realniju sliku, zamolila sam 3 različite obitelji da prate svoje troškove i da mi na mjesečnoj razini kažu koliko zapravo troše samo na hranu i prehrambene proizvode. Evo što sam otkrila. Prva obitelj broj 2 člana, ili kako bi se reklo DINK, to znači Double Income No Kids. Oboje trenutno zarađuju nešto više od zagrebačkog prosjeka. Imaju psa, a vole ponekad priuštiti male luksuze, izlaske, naručivanje hrane i namirnica. Druga obitelj je 4 člana, roditelji i 2 djece. Trude se jesti zdravo, kuhati doma, aktivni su sportaši pa se u njihovoj košarici nađe i nešto sportske prehrane. Djeci nastoje priuštiti neke njihove omiljene grickalice ili slatkiše. Kupovinu obavljaju na tjednoj bazi, a 1 do 2 put mjesečno odlaze negdje na izlet i ručak. Treća obitelj je stariji par, umirovljenici, kupuju najčešće u malim trgovinama i mesnicama u kvartu, a u košarici se uz namirnice za ručak pronađe i pokoja grickalica ili čokolada za unuke. Sad smo malo bolje upoznali naše 3 obitelji i njihove navike. Pogledajmo koliko mjesečno troše samo na hranu. Obitelj 1 prošli mjesec je naručivala hranu 2-3 puta tjedno, što je ukupno koštalo 331 euro i 86 centi. Osim hrane, naručivali su i dostavu namirnica, čiji iznos je bio 79 eura i 64 centi. Veća nabavka taj mjesec ih je izašla 172 eura i 52 centa. Nekoliko odlazaka na večeru ih je u prosjeku izašlo od 35 do 50 eura, na kave i druženja je otišlo još 100 eura iz kućnog budžeta. Od luksuza taj mjesec su se par puta počastili kolačima i bocom finog vina, što ih je izašlo 66 eura. Trošak hrane i poslastica za psa bio je ispod 40 eura. Kada zbrojimo sve, to je 1048 eura i 60 centi za samo hranu i piće. 4-člana obitelj koju smo predstavili ranije odlazi jednom tjedno u veliku kupovinu, što ih u prosjeku izađe oko 716 eura i 61 cent. Dodajmo na to i 40 eura za sportske suplemente i prehranu. Oko 99 eura su potrošili na jedan izlet i ručak. Nešto manje od 70 eura su potrošili još usputno na male kupovine, primjerice pekaru. Druga obitelj je potrošila ukupno 922 eura i 36 centa na hranu mjesec dana. Treća obitelj koju smo upoznali, umirovljenici, nemaju visoke mjesečne izdatke jer ne kupuju u velikim količinama. Tjedna kupovina na placu ih u prosjeku izađe od 40 do 66 eura. Prošli mjesec su na hranu izdvojili 212 eura. Veće kupovine obavljaju za vikend kada dolaze djeca i unuci na ručak, pa ih je tako košarica izašla 129 eura i 41 cent. Kada računamo izdatke za unuke, točnije za sladoled, sok i čokoladu, dođemo do troška malo većeg od 50 eura. Ukupno su u mjesec dana na hranu potrošili 527 eura i 53 centi. Jesu li ove obitelji mogle proći bolje? Negdje uštedjeti ili dobiti više za svoj novac? Naravno, uvijek ima prostora za uštedu. Trik je samo u tome da promjene moraju biti u skladu sa našim životnim mogućnostima i stilom. Jedino tako te promjene mogu biti održive. Što su mogli učiniti drukčije? Ono što mogu dodatno učiniti je da grickalice, sokove i slatkiše za djecu kupuju planirano, unaprijed u većim trgovinama, a ne u malim dućanima gdje su cijene najveće. Kuhanje doma je još jedan veliki način uštede, ali također ovisi o slobodnom vremenu i mogućnostima. Svi su mogli dodatno uštedjeti tako da primjerice neke brendove zamijene robnim markama. Ionako je najčešće riječ o istim proizvođačima, kao što smo vidjeli u jednom od prošlih videa. Dodatno možemo uštedjeti i pazeći koje proizvode kupujemo i da oni nisu prošli proces šrinkflacije. Ako želite saznati kako uštedjeti na velikoj kupovini, na kanalu imam i neke osnovne savjete koji se odnose na svakoga. Imajte na umu da velike promjene i radikalni rezovi koji utječu na vašu svakodnevnicu nikad nisu najbolji put. Umjesto toga probajte male promjene, savjet po savjet, i sigurno ćete doći do pametnije i jeftinije košarice. Pogledajte savjete na kanalu, a ako ste koji propustili, svakako se pretplatite za još dobrog sadržaja koji stiže svakog mjeseca.